Regionalni mediji su objavili sretnu vijest. Danijela Martinović ponovo ljubi. Nakon raskida 24-godišnje veze sa Petrom Gašom, hrvatska pjevačica započela je vezu sa kriminalističkim inspektorom Josipom Plavićem. Upoznali su se kada je njena advokatica prije otprilike godinu dana podnijela prijavu za krađu identiteta preko interneta. Policija je slučaj brzo riješila, a pjevačica i inspektor nastavili su se družiti. Sve je započelo jednim neplaniranim telefonskim pozivom, koji se očito morao dogoditi. Nakon što smo se upoznali, provodili smo puno vremena razgovarajući i polako počeli primjećivati da dijelimo iste vrijednosti, poglede na život i svijet oko sebe, pa čak i poneke snove, rekla je Danijela za Gloriju. Novi dečko Danijele Martinović je policajac, ali i muzičar. Josip Plavić, pjevač i gitarist, kako se može pronaći u lokalnim novinama, jedinog dugoselskog rock benda nazvanog Izvan zakona. Plavić je samozatajan na društvenim mrežama, ima tek nekoliko javno dostupnih fotografija. Novopečenom paru želimo da uživaju u svojoj ljubavi.